Pandemija je nepovoljno utjecala na mentalno zdravlje kod mnogih. Najviše su pogođeni oni najranjiviji, odnosno djeca. Stoga su upravo jedna od tema znanstveno-stručnog skupa održanog u sklopu 16. tjedna psihologije bile krizne intervencije u školstvu. Činjenica je da je nakon pandemije porastao i broj anksioznih poremećaja i depresivnih poremećaja. Međutim, krizni događaji su nepredvidljivi. Oni se dogode neovisno o tome. Možda je pandemija tome pridonijela, ali događali su se i prije pandemije. Ono što smo mi primijetili u ovom našem dijelu istočne Hrvatske od početka školske godine, da smo imali dosta kriznih intervencija, više zapravo nego što bismo očekivali. Krizni događaj zbog kojih je potrebna intervencija, reakcija su djece na traumatska iskustva poput gubitka voljene osobe, prometne nesreće, pokušaje suicida i slično. Stoga je važno dodatno educirati stručnjake. Tim za krizne intervencije provodi zapravo faze u skupnom razgovoru sa učenicima. Oni su nam onako glavni. Oni su cilj krizne intervencije. Međutim, tu naravno provodimo postupke i sa nastavnicima, učiteljima i sa roditeljima. Nastavnicima i učiteljima, jednako tako i roditeljima, je jako potrebna pomoć u tome da znaju kako pomoći svojoj djeci nakon nekih kriznih događaja, a i oni sami su vrlo često pogođeni kriznim događajima. S obzirom da tjedan psihologije ima za cilj popularizirati samu psihologiju i fokusiranje na oni koji nisu stručnjaci, danas je u Osijeku održan i okrugli stol Tko je sve psihoterapeut? Zapravo nam je cilj da raspravimo i među strukom, ali ono što je poseban naglasak javnosti, da razlikujemo struke, ko je psiholog, ko je psihijatar, ko je psihoterapeut, a i ovu pomamu životnih trenera koji zapravo bez adekvatnog stručnog znanja ulaze u probleme mentalnog zdravlja. I to je ono što mi primjećujemo na terenu i jednostavno bi htjeli razjasniti, znači, koja je to potrebna kompetencija, znanja i vještine da vi možete raditi sa osobama sa različitim psihičkim poremećajima, emocionalnim poremećajima i s kim možete zapravo malo porazgovarati o nekim životnim problemima i brigama. Terapijska promjena i ono što se kod ljudi događa, dakle promjena u ovim kriznim vremenima, a potrebne su enormne, kadra je relativno malo, edukacija je dugotrajna, zahtjevna. U svakom slučaju, ja jako podržavam to da mnogi koji mogu djelovati u dobroj namjeri sa svojom stručnošću, kompetencijom i nadalje djeluju. Na kraju mi se ovdje nalazimo na skupu psihologa koji isto tako nisu psihoterapeuti, ali u okvirima svoje djelatnosti prakticiraju svoju psihološku praksu i sigurno puno mogu doprinijeti. Zapravo smo primijetili da se tu ušuljalo svašta, da to tako na neki način kažem. I tu smo mi zapravo zabrinuti da ne bi došlo do nekog pogoršanja stanja kod ljudi ukoliko traže pomoć na mjestima i kod ljudi koji nisu educirani za to pružanje te vrste pomoći. A pomoć, kažu, traži sve više ljudi i sve manje predrasuda u tome.